Ovo je prvi poslije diplomski tečaj prve kategorije iz osnova palijativne skrbi u Osijeku i uopće u Osječko-Baranskoj županiji. Važan je to iskorak u odnosu na dosadašnju praksu ističe Osječka struka. Važnost ovog našeg prvog poslije diplomskog tečaja je upravo to što palijativa nešto, od smo ju radili, međutim sad joj dajemo jedno drugo značenje, Ko želi raditi u palijativi mora proći određenu edukaciju da bi bio stručnjak u tom području da bi se zaista mogao baviti palijativom. Imamo i lječnika prijavljenih, i medicinskih sestara, i psihologa, i stomatologa. Zapravo to je jedan multidisciplinarni tim koji sudjeluje u palijativnom timu. Tečaj se organizira u suradnji s Domom zdravlja i Osječko-Baranskom županijom. Do sada smo, kao što je profesorica rekla, po edukaciju i znanje o osnovama palijativne medicine morali ići u Zagreb. Dakle, ovo ovaj je prvi tečaj koji je organiziran u Osijeku. Nadam se da će se ovakve edukacije i nastaviti ovdje na fakultetu. A sama važnost palijativne skrbi je velika. Dakle, postoji još uvijek prostora za razvoj palijativne skrbi u našoj Županiji. Dom zdravlja ima dva palijativna tima u sklopu primjerne zdravstvene zaštite i provode palijativnu skrb. Međutim, u, HZ, u mreži hazezeoa ima još mjesta za ovaj stacionarni dio tako da ćemo evo u bližoj budućnosti i raditi na tome. Inače Osijek je poznat kao začetnik provedbe palijativne skrbi u Hrvatskoj.